Dobar dan i dobrodošli u izvanredne vijesti LTV-a. Tlo ne miruje. Jutros nas je probudio novi snažni potres. Potres jakosti 4,8 stupnjeva prema Euromediteranskom seizmološkom centru pogodio je Hercegovinu u nedjelju ujutro u 6:27. Epicentar je bio 17 km istočno od Stoca, u istočnoj Hercegovini na dubini od 10 km. Seizmološka služba Hrvatske objavila je kako je magnituda potresa bila 5,0. Vrlo mali, nikakšto, nije ništa zbudilo, ništa, sve je dobro bilo. Ma kako? Je li se bojite, sad su se zaredali? Ne bojim se niče. Znate li kako postupa u slučaju potresa? Znamo, ali ko je gore na vrhu ne može ni sići, treba ostati. Sam u stvari probuđen, tako da me ništa više ne iznadljive od ovih slučajeva što se događa. Jeste li se prepali, sad su se zaredali? Pa vidim kako sam ja ovako ostario, pa više i ne mislim puno glavom, izgubim se i bit će šta Bog da. Znate li kako postupa u slučaju potresa? Pa ne bježati iz kreveta nikud, daleko pada struja, pada voda, ne zna šta se more dogoditi, tako da bi bilo najbolje mirovati, smiriti se, ali se ne more smiriti. Ne, nisam plašiva. Malo ono nije, ja baš popila tablete, legla, ali ono malo je zatresla, ali preksinoć je bilo, ali nisam se prepala. A znate li kako treba postupa u slučaju potresa? Pa, eto, uče nas na svake načine. Trebaš ići pod onaj, u kući, ispod onoga, ispod vrata. A ne smije se trčati na skale, skale su najgore. Ne, nije me uopće probudio, nisam ni osjetio. Toliko sam jako spavao da uopće nisam osjetio. A inače, je li vas strah s obzirom? Nije, navikao sam jednostavno. Ono, to je normalna stvar ovdje i to je to. Ne, ja tu šta posebno za reći. Šta. Da, osjetili smo potrese i preksinoć i jutros. Je li vas prepao? A onako je malo, zbog dvoje male djece. Znate li kako postupati u slučaju potresa? Da, sve, mislim, televizije nose broje, tako da sve znamo. Isto područje u petak je navečer zatresao razoran potres jakosti 6,1 po Hrvatskoj seizmološkoj službi i izazvao jednu ljudsku žrtvu, više ozlijeđenih te materijalnu štetu. Tlo tada neprestalno podrhtava. Od potresa u petak navečer na istom području zabilježeno je više desetaka potresa jake, srednje i slabije jakosti. Panoramske kamere Libertas televizije snimile su i jutrošnji jaki potres. Dakle, imali smo sad primjera u zadnje dvije godine, nažalost, na temelju zagrebačkog i petrinjskog potresa, vidjeti da kada se dogodi takav jaki potres, dakle onda slijedi serija naknadnih potresa, ovisno o magnitudi, tj. O jačini ovog glavnog potresa, ovisit će i trajanje same te serije. Trenutno na tom području bilježimo dakle, serije tih naknadnih potresa, pa one će vjerojatno trajati dulje od godinu dana. Dakle, uvijek postoji mogućnost da se može dogoditi jaki potres, ali treba napomenuti da je vjerojatnost za takvo odvijanje situacije vrlo mala. Na svu sreću nema dojava o šteti koju je prouzrokovao jutrošnji jaki potres. Što znam, samo jedan poziv je bio preksinoć, znači iza samog, neposredno iza samog potresa. Jedna starija naša sugrađanka se interesirala za jakost potresa, drugo ništa. Znači nismo ništa imali nikakvih mi intervencija kao javna postrojba, niti smo imali ikakvih dojava, to je to. Dubrovačke interventne službe nisu imale potrebu izlaziti jutros na teren. Na svu sreću isto je bilo i u petak navečer. Ipak na širem dubrovačkom području građani su prijavili materijalnu štetu koju je izazvao potres u petak. Popucanih zidova i plafona bilo je od lapada do mokošice. U samostanu Male Braće na oltar je pao i slomio se 100 kila težak kameni križ. U Stocu u Hercegovini danas je proglašen dan žalosti zbog smrti 28-godišnje djevojke Elmire Sefo koja je poginula u potresu. Ulice grada su prazne, a zastave su spuštene na pola koplja. Istočna Hercegovina još uvijek podrhtava. Potres je uzrokovao materijalnu štetu više hercegovačkih gradova i mjesta, od Stoca i Ljubinja do Mostara. Obišli smo čitavu školu, najgori je dio ovdje u ovoj školi na trećem, u ovome razredu na trećem katu. Sve kao što vidite ovdje popucalo, jedan dimnjak je pao na tlo sportskog igrališta. Sreća nije se odvijala nastava, ako imalo tu sreće,
iduća tri dimnjaka su nacikla i trenutno je vatrogasno uklanjaju sve te dimnjake zbog sigurnosti djece, zbog sigurnosti građana općenito. Situacija na samom terenu nije toliko zastrašujuća, osim ovoga gubitka mladog ljudskog života, ostalo je sve, ajmo reći, ima sitnih šteta na stambenim objektima i na starijim stambenim objektima, na novim stambenim objektima nemamo šteta. Pa strašno je izgledalo, izgubili smo jedan mladi život i to je jedna tragedija, nas je zadesila što nije odavno. Inače, ovo je trusno područje, mi smo navikli na te zemljotrese, ali eto, nažalost, nesreća, tragedija je gotovo. Hvala Bogu, sve je prošlo kako treba, izašli smo iz objekta i sve je prošlo najbolje na redu. Na stranici grada Dubrovnika objavljena je karta prihvatnih površina za evakuaciju građana u slučaju potresa. Riječ je o 52 prihvatna mjesta na koja se građani mogu skloniti u slučaju jakog potresa. Na karti su naznačene i sve opće, ali i važne informacije koje sugrađani moraju znati kako bi ispravno reagirali u slučaju potresa. Nije zgorega zato ponoviti kako pravilno reagirati, odnosno biti spreman na potres. Tu je preventiva najvažnija. To je ono što mi radimo već nekoliko godina, preventivu za od najmanjih do najvećih. Dakle, kad se ovako po noći dogodi, najvažnije je ne paničariti, nego stati u onome dijelu svoga stana, svoje kuće koje se smatra sigurnim mjestom. To su znači nosivi zidovi, to su kantuni gdje nisu opterećeni takvim težinama, ne smije se stati blizu stana, dakle, ili blizu nekog namještaja koje je moguće pasti. Dalje, panika je ta u stvari koja najviše naškodi u ovakvim situacijama. Kako se obrani od panike? Treba se čovjek zaustaviti da ne izleti vanka. Kad izlazite vanka, bilo kakva grasta, kupa, nešto što vam bude se odvalilo, to ubija. Prema tome, ostati u svome prostoru do završetka trešnje. Nakon završetka trešnje, tek onda uzeti, znači, mi to zovemo set to go, to je bursa u kojoj ste spremili prethodno neke osnovne stvari koje će vam biti potrebne za nekoliko sati boraviti van kuće. Dok se kuća ne pregleda, dok se ne vide da su nekakva oštećenja, veća, manja i da se možete vratiti u svoje, u svoj stan ili svoju kuću. Potres se ne može predvidjeti. Ipak i ovog su puta građani nekoliko sekundi prije nego što su osjetili potres dobili obavijest od Androidovog sistema upozorenja te smjernice što uraditi. Na mobilnim telefonima s Androidom i podrškom Google servisa obavijest je jutro stigla, 5 do 10 sekundi prije nego su građani osjetili potres. Evo kako ta obavijest izgleda i zvuči. Treba istaknuti kako se ova opcija može uključiti u lokacijskim postavkama Android uređaja. A nakon potresa u petak užarile su se linije broja 112 i službe civilne zaštite poručuju kako u tim situacijama nipošto ne bi trebalo zagušavati hitnu liniju pozivima zbog straha, već zbog eventualne prijave bilo kakve štete ili opasnosti. Broj 112 služi za prijavu prijetnji po život, oštećenja materijalne imovine, kulturnih dobara. Znači, služi za to da bi ljudi dali informaciju o nekoj potrebi. Nažalost, ljudi još uvijek pamte ona davna vremena kad je to bio centar za informiranje, pa su se davale različite servisne informacije. Ima ih dosta koji još uvijek taj broj koriste, znači drugi broj zapravo, koriste za nekakve informacije koje su njima potrebne. To u nekakvim redovnim prilikama ne bi toliki problem niti predstavljalo, međutim u ovakvim situacijama kad ima jako puno potreba i kada postoji opasnost da postoje ljudi kojima je zapravo možda život ili materijalna imovina u pitanju, onda nije dobro da se zaglušuju linije sa upitima koji nisu od vitalnog značaja. Znači, to su informacije koje bi građani trebali prikupiti na druge načine. Seizmolozi su za LTV rekli kako nakon jakog i razornog potresa seizmološka aktivnost ostaje pojačana narednih godinu dana.
U tom periodu postoji mogućnost jačih potresa kakav smo osjetili jutros u 6 sati i 27 minuta. Postoji mogućnost jačeg potresa nego što je to bio prvotni udar u petak navečer, iako je za takav događaj vjerojatnost vrlo mala. Mi se svakako nadamo kako je ovo posljednji put da vam prikazujemo snimku potresa kojeg je snimila panoramska kamera Libertas televizije. Svima vam želimo miran dan i mirno tlo. Lijep pozdrav!